Samo mikrofon. Hvala lijepo, sve ja srdačno pozdravljam. Nisam baš neki stručnjak za sport, to svi koji me dobro poznaju itekako znaju. Međutim, pratiš uvijek sport iznimno često zbog lokal patriotizma koji je iznimno bitan. Ovdje moram naglasiti da ne postoji bolji primjer ulaganja u neki sportski klub u Hrvatskoj nego što je ulaganje u Hrvatski nogometni klub Šibenik. I sve ono što je u vlasnici kad su dolazili u nogometni klub Šibenik najavili, ostvarili su sve to i znatno više i zbog toga smo ovdje i predstavljeni lokalne se opremio način Željko Buljić. Ja opet dolazim dakle, iz zakonodavne vlasti, odnosno šibenski predstavnik u Zagrebu. Ono što je bitno naglasiti, ovaj projekt nije jeftin i nije od jučer. Ovaj projekt se počeo razvijati prema želji vlasnika kluba još ovo ljeto. Ja ovim putem moram zahvaliti projektantima gospodinu Čobelji koji je s nama ovdje i gospođi Lajić koji su uložili golemi trud da se dođe do ovog idejnog rješenja. Ovo je samo mali prvi korak, slijedi nas puno koraka od idejnog projekta, glavnog projekta, izvedbenog projekta, ali ja sam siguran da ako bude ovakva podrška od strane grada koja postoji i ako bude ovaj angažman od strane uprave Nogometnog kluba Šibenik, da će se ovaj projekt i realizirati.